Kako crkva može zabraniti ljubav? Kako može pogaziti moje osjećaje prema nekome? Kako se osuđuje određivati meni koga ću voljeti? Ljubav je uvijek ljubav i zašto se ona postavlja iznad ljubavi o kojoj toliko propovijeda? Zašto krši moje osnovna ljudska prava? Zašto katolička crkva ne želi prihvatiti jednostavnu činjenicu da živimo u 21. stoljeću, da je ovo vrijeme u kojem smo sada drugačije od onog koje je bilo prije? Puno je pitanja, ali odgovor je samo dva slova. Ne. Ali iza ovoga ne krije se zatvaranje odgovorima na ta pitanja. Baš je suprotno. Crkva ne zabranjuje ljubav, ne gazi osjećaje, ne određuje koga ću voljeti, ne postavlja se iznad ljubavi, ne krši ljudska prava. Iako istina je, ponekad se može činiti da je stvarno tako. A evo zašto nije. Kada je Bog stvarao svijet i množio svoja čudesa u svemiru, imao je plan da sve završi sa krunom svoga stvaranja, sa čovjekom. I da bi ga učinio dionicima svoga stvarateljskog plana, tog istog čovjeka, nije učinio samo muškarcem ili samo ženom, nego i muškarcem i ženom, kao što čitamo već na samom početku Božje riječi. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori ih. I tom istom čovjeku, muškarci i ženi kaže, plodite se i množite i napunite zemlju. Dakle, to je bio njegov plan. Stvorio je dva spola, muški i ženski, da svojom komplementarnošću sudjeluju u njegovom stvaranju. A to je velika stvar, biti dio njegovoga plana. Sve što bi bilo drugačije i protivilo s ovim Božjim riječima i njegovom planu, nije njegova volja i oštro se osuđuje. Tako da, nažalost, možemo naći onaj tužni primjer propasti Sodome i Gomore, gdje Lot nije htio popustiti pritiscima svojih sugrađana koji su prijetili njegovim gostima. Zovnu Lota pa mu reknu, gdje su ljudi što su noćas došli k tebi? Izvedi nam ih da ih se namilujemo. Lot iziđe k njima na ulaz, a za sobom zatvori vrata. Braćo moja, reče on, molim vas, ne činite toga zla. Obratimo pažnju na Lotove riječi, koje tu njihovu namjeru naziva zlom. Sablasno sličan primjer imamo i na jednom drugom mjestu koji više nije Sodoma. Dok su se oni tako krijepili, gle, neki građani, opaki ljudi, okružiše kuću i lupajući svom snagom o vrata, rekoše starcu, gospodaru kuće, izvedi tog čovjeka što je ušao u tvoju kuću da ga se namilujemo. Tada iziđe domaćin iz kuće i reče im, ne, braćo moja, ne činite zla. Takvo je zlo. Nema u njemu raznolikosti ni originalnosti. Ako neko još možda ima nekakve sumnje oko pravog smisla ovih redaka, sljedeći je toliko jasan da ne ostavlja nikakav prostor za interpretaciju. Ne lijegaj sa muškarcem kako se liježe sa ženom. To bi bila grozota. Što više, imamo svega nekoliko mjesta u Svetome pismu gdje se spominje riječ grozota. A ovo je jedno od njih. To je bilo u Starom zavjetu. A u Novom zavjetu, pa istina je da Isus nije nikada govorio protiv homoseksualnosti, ali isto tako nije nikad govorio o obiteljskom nasilju, o pedofiliji, o cyber kriminalu ili o drogi. Ali to ne daje nama odriješene ruke da možemo udariti svoju ženu ili muža ili pikati se dok ne pogodimo venu. Uostalom, Isus je jasno rekao, ne mislite da sam došao ukinuti zakon. Sveti Pavo je pisao svoja pisma po cijelom tada njemu poznatom svijetu i jedno njegovo pismo je otišlo u Rim, koje je u to vrijeme bio leglo nemorala. I već na samom početku pisma upozorava. Stoga ih je Bog predao sramotnim strastima. Njihove žene zamijeniše naravno općenje protunaravnim, a tako su i muškarci napustili naravno općenje sa ženom i raspalili se pohotom jedni za drugima, te muškarci sa muškarcima sramotno čine i sami na sebi primaju zasluženu plaću svoga zastranjenja. Božja riječ je teška u ovim recima, ali je jasna. Prva crkva, nadahnjujući se tom istom Božjom riječi, govori u istome duhu.
Nakon što se zabranjuje svaki nezakoniti brak i sve nedolične prakse, kao i zajednica žene sa ženom i muškarca sa muškarcem, on, Bog, dodaje: nemojte se okaljati sa nekom od ovih stvari. I nadalje, u svojem velebnom dijelu piše sveti Augustin: sva sramotna djela protiv prirode, kao ona koja su se dogodila u Sodomi, trebaju se svugdje i uvijek prezirati. Sve ovo do sada rečeno, katekizam katoličke crkve sažima u jednom svom odlomku. Oslanjajući se na sveto pismo koje prikazuje kao teško izopačenje, predaja je uvijek tvrdila da su homoseksualni čini u sebi neuredni. Protive se naravnom zakonu. Oni spolni čin zatvaraju daru života. Ne proizlaze iz prave čuvstvene i spolne komplementarnosti. Ni u kojem slučaju ne mogu biti odobreni. Na sve ovo nema se puno šta dodati. Katolička crkva je jasna. Od samoga stvaranja svijeta pa do njegova kraja, homoseksualnost će uvijek biti nešto u čemu ima nečega krivog i pogrešnog, a homoseksualni čini, osuđeni toliko puta kroz Božju povijest sa njegovim narodom, nemaju mjesta u katoličkom životu i odvajaju od onog najbitnijeg, od njegove ljubavi. No dobro, toliko o tome. Ali ovdje postoji još jedna jako važna stvar koju moramo dotaknuti. Kako na svijetu ima i onih koji na jedan ili drugi način nisu dio katoličke crkve, dogodit će se da se neće obazirati na ono što crkva kaže, jer su pripadnici druge vjere ili u Boga ne vjeruju ili nisu sigurni u što vjeruju. Trebamo li mi kao katolici njima bilo što govoriti i uvjeravati ih, ili ćemo se držati one: ti se drži svoga, a ja svoga? Ako mi tako nešto mislimo da je u redu, Isus ne misli. Naredio je svojim učenicima da idu po svijetu i navještaju njegovu radosnu vijest. I ako smo njegovi, i mi trebamo učiniti tako. I to možemo učiniti na jedini način kako je to moguće, a to je zdrav razum. Sada ćemo iznijeti nekoliko problema vezanih za homoseksualnost i odgovoriti na njih, a da nećemo učiniti to koristeći religijske argumente. Ne postoji niti jedna znanstvena studija koja potvrđuje tako nešto. I iako je ovaj argument popularan jer negira odgovornost osobe, ne postoji znanstveno opravdanje za takvo razmišljanje. Ali čak i da je stvarno tako, čak i da postoji taj misteriozni gay gen, i da stvarno možemo biti predodređeni osjećati sklonost prema istome spolu, to nam ne daje pravo da svoj vlastiti osjećaj stavljamo kao kriterij po kojem ćemo djelovati. I da, i ne. To je istina, ali samo na dalekoj i nedovoljno promišljenoj teoretskoj razini. U matematici je jedan uvijek jednako jedan, jedna jabuka je uvijek identična jednoj jabuci, ali u praksi nije baš tako. Naime, kao što postoji više vrsta jabuka, postoji više vrsta ljubavi, i staviti po znak jednakosti bilo kakvu vrstu ljubavi može u najmanju ruku biti zbunjujući. Tako netko može osjećati prijateljsku ljubav prema stablu kojeg je posadio u vrtu, ili roditeljsku ljubav prema voćnom jogurtu. Ali jasno je da to nije prirodni poredak stvari. Neki mogu opet sa druge strane reći da njihova ljubav prema svome partneru nije zbunjujuća, niti pomješana sa drugom vrstom ljubavi, nego je doista romantične prirode. Ali je li stvarno moguća prava i iskrena romantična ljubav prema istome spolu? Na to pitanje je teško odgovoriti, jer ne postoji mjerni instrument koji bi pokazivao autentičnost određene ljubavi. Ali neke smjernice za rješavanje ovoga pitanja možemo iščitati u sljedećem problemu. Kada kažemo brak, onda moramo misliti na građansku instituciju braka u ovom pitanju,
a ne vjersku, gdje je to nemoguće zbog stvari koje smo već prije naveli. Dakle, ako tako gledamo na brak, zapažamo određene pogodnosti koje partneri, odnosno supružnici, mogu uživati. Tih pogodnosti ima puno, ali ih možemo svesti na pravne, ekonomske i na posvajanje djeteta. Dok ove prve dvije načelno nisu upitne, pravo na posvajanje djeteta je trenutak o kojem trebamo posebno promisliti. Zapravo, stvari su ovdje jednostavnije nego što se čine na prvi pogled i svode se na pitanje ima li razlike između djece odgajane u heteroseksualnim i one odgajane u homoseksualnim zajednicama. Jer ako nema tih razlika, onda nema ni razloga za zabranu takvih bračnih zajednica. Ali tih razlika ima. Zaključak koje je donijelo do sada najveće provedeno istraživanje o tom pitanju ne ostavlja nikakve sumnje. Djeca odgajana u istospolnim zajednicama su sklonija samoubojstvu, nevjeri, više ih je nezaposlenih, više ih ima psihičke probleme i veće su šanse da se zaraze spolnom bolešću. A to su sve velike stvari i važne jer su to naša djeca koje će jednom u budućnosti biti nositelji društva. A kakav je to svijet koji želimo graditi sa njima? Svi vidimo u kakvom vremenu živimo. To je vrijeme napretka u mnogim elementima ljudskog života. Tehnološka dostignuća nas ponekad mogu ostaviti bez daha. Rekordi koje se ostvaruju u raznim sportovima izazivaju strahopoštovanje prema ljudskim mogućnostima. Ali ne smijemo se zavaravati. Iako smo naučili letjeti poput ptica, jesmo li na isti način naučili i voljeti? Ali onom pravom, iskrenom ljubavlju kojom nas voli onaj koji nas je stvorio i učinio svojim sinovima i kćerima. I što se njegove ljubavi prema nama tiče, nije mu važno kakvi smo. Jednaka je njegova ljubav prema homoseksualnim osobama kao i onim heteroseksualnim. On želi da svaki čovjek dođe u raj i zbog toga su Kalvarija i Golgota imale smisla. Samo zbog nas, zbog krune svoga stvaranja. Zapravo toliko nas voli da nas nije htio učiniti svojim slugama ili robovima, nego nam je darovao slobodu. A sa tom slobodom i odgovornost da ne smijemo činiti ono što nam se sviđa ili ono što nam paše, nego uvijek ono što je dobro. A činiti ono što je dobro, biti čovjek evanđelja, pogotovo u današnjem svijetu, je teško. Ali ne treba biti lagano, glavno da je moguće. Neka nas u tom naporu podrži onaj koji nas jača, a molitva njegove majke neka bude nadahnuće svima nama.